nije tajan, ali isto tako da dok istraga traje, znači ona nije ni javna, pa ne mogu komentirati, znači ništa što je vezano za istragu, jer ona još uvijek kao tako traje. Susretat ćemo se sigurno još kroz ovaj postupak, a onda ćete sigurno i znati više detalja. Doduše, ja sam, moram priznati, više detalja čula od vas nego što sam ih i sama. Imate li neku poruku za svoje dojučerašnje stranačke kolege? Isključili smo se stranke nakon nekoliko dana, jednako tako i smijenili s vaše funkcije? Pa znači ovako, rekli bi da su jedinice mjere različite. Pa ćemo za početak reći da sam ja stvarno prvo jutro kada smo došli u ministarstvo uprave podnijela zahtjev za razrješenje jer smatram da je to moja obveza i dužnost. Mm-hmm. Isto tako sam zatražila nakon 24 godine isključenje ispisivanja stranke. Isto zato što smatram da je to moja obveza i dužnost. 24 godine sam bila član, shvaćam i razumijem postupke stranke jer to nije jedino isključenje koje se desilo svih ovih godina. Je li istina da pišete knjigu? Je li istina da pišete knjigu? Istina je da sam napisala knjigu. Napisala? A knjiga se zove Mater i Čača pet čeri, posvećena mojoj majici Kati koju sam izgubila prije 5 mjeseci od koronavirusa, mome ocu Josipu i mojim sestrama Mari, Anđelki, meni i Visi.